Bože, za ovaj dan. Hvala ti za sve što se nam dao za spas naših duša, za čistoću naših tijela i savjesti. Hvala ti za opomene i upute kako da kročimo kroz svaki dan života, kako da komuniciramo sa onima koje si nam na tom putu dao, kako sa onima koji su nam bliski i dragi, tako i sa onima koji nam nisu po volji, jer i jedni drugi su tvoja stvorenja. Hvala ti za sve poteškoće i prepreke na tom putu, koji nas ojačavaju da možemo nositi terete svojih odluka i dijela, da kad nas pustiš iz svojih ruku možemo sigurno ići ka vječnosti gdje nas ti čekaš da nas primiš u svoje okrilje. Hvala ti Bože. Ja sam Eduard Pavišić, vodit ću vas kroz ovu promociju. Drago mi je da ste u ovolikom broju došli na promociju. Čak vas je više nego na nekim nogometnim utakmicama. Moj prijatelj Marijan je napisao jednu divnu knjigu. Kad je budete čitali, ne znam ko će od vas ostati ravnodušan i koga neće dirnuti u srce da je po 2-3 puta pročita. Kad mi je prvi put dao knjigu, bila je samo jedan prvi dio te knjige, ja sam je pročitao u 2 puta. Spavao sam, legnem spavati, ja inače brzo zaspim. Međutim, 2 sata noći, žena gleda, svjetlo gori. Šta ti radiš? Čitam. Pa šta čitaš? Vidit ćeš kasnije. A šta plačeš? Moram. Knjiga me nagnala da zaplačem. Muškarci teško plaču, ali meni je vrlo lako zaplakat. I nasmija se, da vam kažem. Marijan mi je knjigu poklonio da je pročitam, ali ja sam rekao i daj on drugima s kojima smo na misiji, prijatelji, je tako. Ja kažem, Marijane, moramo ići ovim putem. Ajmo mi napraviti promociju da širi krug ljudi pročita tu knjigu. Jer stvarno je ona da se mora pročitati. Mora se doživiti jedno iskustvo susreta sa živim Bogom. Koliko nas, ja polazim od sebe, nikad nisam to doživio što je Marijan doživio. Mislim da nije možda niko ni od vas to napravio, odnosno doživio. I kad to čovjek tako iskreno prezentira, koji inače nije po struci ni književnik, niti je studirao neku komparativnu književnost ili tome slično, nego jedan inženjer koji s brojkama barata, ali sa riječima, i inače vidio sam po njegovom mentalitetu, dosta zatvoren, povučen, i on se odlučio na knjigu. Znači da ga nešto jako, jako nagnalo da to napravi. Počinje knjiga, nažalost, sa bolešću brata mu. I on odlazi u Šurkovac tražeći pomoć za brata, da izmoli od Boga pomoć da ozdravi njegovog brata. A dobio je milost on da mu se Bog Isus naš objavio. Nije ni slutio to, nije ni znao šta ga čeka. Međutim, ta jedna impresija doživljaj Boga je toliko snažna da ja nisam pročitao nigdje takvu vrstu literature, da tako jezgrovito, sažeto i tako duhovno iznosi taj doživljaj. Ja o tome neću puno govoriti, o tim fenomenima, možda je to fenomen, to će govoriti naš kompetentni don Damir Stojić.
Zato ga ja sad navještam i pozivam da on uzme riječ u vezi ove knjige, jer on sigurno bolje zna od mene u vezi tih stvari. Don Damire, izvoli. Hvala si, Marija. Hvala, Edo, na ovo na način kako ste me predstavili. Evo, ja ću samo kratko vas pozdraviti i ono što je Edo rekao, ja ću prebaciti na drugoga. Prvo, želim početi sa citatom iz Svetog pisma, Djela apostolska 20.24, piše Sveti Luka. Ali ni najmanje mi nije do života samo da dovršim trku svoju i službu koju primih od gospodina Isusa, svjedočiti za evanđelje milosti Božje. Evo, ja zapravo neću govoriti o knjigu, nego o svjedočenju. I prvo želim vas sve pozdraviti kao ravnatelj Salezijanske zajednice, mi Salezijanci koji ovdje djelujemo u crkvi Svete Mati Slobode. I želim čestitati gospodinu Marijanu za njegovu hrabrost i odvažnost što je napisao knjigu, izdao knjigu. I započeo sam sa ovim citatom iz Djela apostolskih zato što govori se o važnost, ne samo važnost, nego nužnost svjedočenja. Ima toliko svetaca u našoj katoličkoj crkvi i onaj dan kad je Isus uskrsnuo, uzašao u nebesku slavu i poslao Duha Svetoga na dan Pedesetnice i kad su apostoli izišli iz one prostorije i sišli u Jeruzalemske ulice, sve do dana današnjeg, ja bih rekao sve do izdavanja ove knjige, ima nešto zajedničko što veže sve svece i sve kršćane koji su upoznali Isusa Krista. Nisu mogli šutjeti. Nisu mogli šutjeti. Dapače, osjećali su taj imperativ da govore. Svjedočenje je temelj širenje evanđelje i evo još jednom čestitam Marijanu na njegovu odvažnost za širenje evanđelje i zapravo što govori da je upoznao Isusa Krista. Ja uvijek govorim mojim studentima, ako nemaš potrebu govoriti o Isusu, još ga nisi upoznao. Pročitat ćete u ovoj knjizi da ga je Marijan upoznao. Čestitam ti, Marijane. Molim don Josipa Krpića da preuzme riječ i da kaže svoje utiske o ovoj knjizi. Lijepo vas pozdravljam. Evo, ne dam te od sebe, naslov je knjige. I govoriti o ovoj knjizi nije nimalo lako. Pročitao sam prvo izdanje i dodatak koji se nalazi u drugom izdanju dok je još bio u rukopisu. Kao svećenik svjestan sam duhovne stvarnosti u našim životima, a kao čovjek teško mi je vjerovati u ono što sam nisam doživio. Ova Marijanova knjiga probudila je u meni dvojake osjećaje. S jedne strane mogao sam samo zavapiti velik si Bože naš, jer si ovo sakrio od mudrih i umnih, da Bože, tako se tebi svidjelo. A s druge strane, čovjek ostane zgranut nad količinom i različitošću iskustava koja se mogu sresti u životima onih koji su se prepustili gospodinu. A to nije lako. Ja se uvijek bojim čuda koja bi se mogla dogoditi u mom životu, a mogu vam reći da je bilo i takvih iskustava, jer se automatski pitam hoću li moći dostojno odgovoriti na to čudo i kako će se ono odraziti na moj daljnji život. Čuda se događaju u našem životu da bismo vjerovali i da bismo povjerovali. Sa Svetim Tomom kažemo, Gospodine, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Marijan je dobio ponudu i prihvatio je. I što je više ulazio u odnos s Isusom, sve je više morao trpiti. Borba sa Satanom je velika, jer što mu se više opiremo, on nas bolje udara. U svojim kušnjama Marijan je zvao Isusa,
jer Marijan treba Isusa, on traži Isusa, on se moli Isusu. Budući da je pozvan, Isus se odaziva i dolazi mu u susret, a s njime i križ. Sotona, kako kaže Marijan, dolazi nepozvan, provaljuje, navaljuje, siluje. Ali onome tko je pripravio mjesto za Isusa u svome srcu, Sotona ne može ništa, jer gdje je Isus, tu nema mjesta za oca laži. Marijan je prihvatio Isusa i zato pripovjeda svoju priču koja nije nešto izmišljeno, nego doživljeno. Čudno jest, ali to je poslanje, a ono uključuje križ. Čovjek može pasti pod teretom križa, ali s Isusom ustaje. Mogu ga boljeti rane od križa, ali s Isusom ustraje. I kad se nađe na tom putu, kad se nađe na tom križu, križ ga liječi i oslobađa. Eto, o tome Marijan piše u svojoj knjizi i zato je dobro pročitati knjigu, jer čini nas svjesnima da smo slabi. Ili kako bi to Pavao rekao, najradije ću se još više hvaliti svojim slabostima da se nastani u meni snaga Kristova. Jer kad sam slab, onda sam jak. S križem, pod križem i na križu, ali uvijek s Isusom. On nikog od nas ne udaljuje od sebe. Dapače, kad smo s njime dok nosimo križ, dok padamo pod teretom križa ili smo prikovani na taj križ, bliži smo Isusu više nego što možemo zamisliti, jer On je s nama i tiho nam govori: ne dam te od sebe. Treba li nam više od toga? Čestita Marijan. Kad budete pročitali knjigu, nećete govoriti Marijan Krajinović, nego ćete govoriti naš Marijan. Ja vam garantiram. A on je u knjizi toliko nafalio sestru Mirjam da ja imam potrebu da je pozovem. Sestro, javi se. Evo, sad ćete čuti njene impresije ove knjige i njeno mišljenje o našem Marijanu. Hvaljni si, Marija. Dobra večer za one koji su katolici. Knjiga Ne dam te od sebe je, kako sam njezin uvod kaže, istinita priča. Jednog života povezanog s mnogo drugih života i sa životom pisanim velikim slovom. Budući da je to istinita priča o životu autora, onda govoriti o knjizi ili govoriti o autoru gotovo isto. Stoga mi nemojte zamjeriti što ću svoj komentar knjige započeti govoreći o Marijanu. Pred svima ću ti reći, još uvijek zamjeram to poglavlje o sebi. Prije 3 godine, nakon nekoliko mjeseci poznavanja Marijana, rekao mi je da piše knjigu. Da sam to znala od prvog dana, kad sam ga upoznala, vjerujte mi, zasigurno ne bih s njim previše pričala. No dobro, kad sam to čula, priznajem, nisam bila suviše oduševljena. Više puta sam mu rekla da uspori. Kako razdoblje nakon obraćanja zahtjeva vrijeme sazrijevanja. Neka pričeka par godina. Pa i sveci su nakon iskustva Boga imali vrijeme tišine, povučenosti, vrijeme kušnje. Bojala sam se fanatizma i zanesenjaštva kod Marijana. No Marijan je bio uporan u svojoj namisli da ostvari nešto za što je osjećao da ga Bog poziva. Prvo izdanje knjige završilo je sa 79. poglavljem.
a znamo da knjiga danas ima 121 poglavlje. Glavna poruka tog prvog izdanja bila je o Bogu u Marijanovom životu, ali Bogu koji je živ, silan, moćan, koji čini čudesa, ozdravlja, koji se objavljuje, pokazuje, koji u sebi sadrži svu istinu, koji oduševljava mnoge, koji su nakon što su ga iskusili, njegovu prisutnost i njegovu ljubav, bili sve spremni ostaviti i slijediti ga. Poruka o Bogu koji je silno, silno velik. Zar nisu to i opisi prvih dijelova evanđelja i četvorice evanđelista koji opisuju Isusov život? Isusa koji je silan na riječima i dijelima kako ga opisuju. Bez obzira na to, i dalje mi se nije svidjela ideja da se knjiga objavi. Jer ova knjiga nije bila priča o uzajamnoj ljubavi Boga i čovjeka. Ona je bila samo o priča o Bogu koji daruje čovjeka. A to je bila dobra, potrebna, ali pomalo, pomalo jeftina priča. Marijan se nije dao zaustaviti. Sve do jednog dana kada je izdavanje knjige poremetila bolest njegove kćerkice Marije. Nažalost, bolest koja je Mariju na neko vrijeme oduzela nama, ali ne i Bogu. Svaki pokušaj utjehe i pojašnjavanja smisla ove boli suvišan je. Nju poznaju samo oni koji su izgubili najdragocjenije. Njih utješiti može samo Marija, majka koja je pod križem u krilo primila mrtva nevina sina. Nakon ovog teškog događaja, Marijan mi je rekao: ima li išta smisla? Ima li ova knjiga ikakvog smisla? Ne vidim razloga zašto je izdati. Još manje razloga vidim zašto je dalje proširiti i izdati. Mirjam, ja ni nemam snage išta više pisati. A sada vama, kao i tada Marijanu, odgovaram: tek sada ima smisla. Tek sada ova knjiga ima pravu vrijednost. Tjeskoba, strah, srce koje se čupa iz grudi, patnja, bol, križ, muka, pitanja, tišina, smrt, gubitak najdragocijenijega. I Marijan, koji ostaje vjeran svome Bogu. Sada je to priča o ljubavi, uzajamnoj ljubavi. Ne samo o Bogu koji ljubi čovjeka, nego i o čovjeku koji ljubi Boga. Priča o životu koji govori da je dar samoga Boga veći od bilo kojeg dara kojeg on daruje. Što bi se dogodilo da su evanđelisti opisali samo Isusova čudesa? Zar nas je on samo svojim čudesima otkupio? Rijetko bi tko od nas u strašnoj patnji i sumnji u njegovu ljubav išao poistovjetiti se s nekom iz scena gdje Isus čini neko čudo. Zar u tjeskobi nećemo radije čitati o Getsemaniju, u patnji o Golgoti, a u sumnji u Božju ljubav razmotriti križni put i uprijeti pogled u raspetog, tek zaključiti: ipak me moj Bog ljubi. Da, knjiga sada ima vrijednost. Ona govori o ljubavi, uzajamnoj ljubavi Boga i čovjeka. Ipak, ova priča Marijinova života nije još uvijek dovršena. On je pozvan, Marijan, kao i svi mi, ostati vjerni do kraja. Ova priča još nije dovršena. Njezin je kraj u nebu.
u zajedništvu sviju nas, njegove kćerke Marije i mnogih u zagrljaju vječnog Oca. Hvala. A sada će nam dijelove knjige pročitati naši inače župni čitači, gospođa Dubravka Keča, Đurđica Knežević i gospodin Bišćan. Izvolite. Hvala Isuse. Evo, čuti ćete par ulomaka iz početnih poglavlja koji opisuju taj jedan poziv i susret. Bila je nedjelja, 19. svibnja 2013. godine, svetkovina Duha Svetoga, kad se okupimo mi, stanovnici sela Donji Višnjik pokraj Dervente, raseljeni po cijeloj Europi. Danas u selu na Brežuljku živi svega 10 ljudi od 500 kojih koliko je živjelo prije rata. Toga su dana stigli i mnogi gosti da uveličaju blagoslov sela i njihovih župljana koji se u crkvi zaziva. U kući oca Jure i majke Tade skupili su se mnogi gosti. Ali uopće mi nije do slavlja. Srce mi se steglo. Pokušavam biti pristojan i šaliti se o neobveznim temama, no pogled mi često pada na mlađeg brata Miru, sveg oteklog od lijekova i posljedica bolesti. Od 2008. godine boluje od lupusa bubrega i pluća. Glava mu je sva otekla od kortikosteroida. Izgleda kao da ga je ubolo 1000 stršljenova. Potkoljenice su mu jednako tako otekle, sve dlake otpale. Gdje god ga pipneš, ostaje otisak prsta. Posljednji put, kada sam ga vidio prije 3 tjedna, bio je loše, ali sada je još puno gore. Od posljedica uzimanja lijekova počeo je gubiti vid, pa sada nosi naočale koje su mu se usjekle u otekline na licu. Kako da pomognem bratu? Ako mu lijekovi već 5 godina nisu pomogli, neće mu ni pomoći. I dajem sebi obećanje, prekopat ću cijeli svijet da nađem lijek. Savjetujem se sa starim bratom Ivanom, koji je doktor, pedijatar, i kažem mu, ako Miri 5 godina nisu pomogli ovi lijekovi, neće mu ni pomoći. A brat Ivan mi potvrđuje, tako je, u Hrvatskoj smo sve isprobali. Ali mora negdje postati lijek na ovom svijetu. Da tražimo po Njemačkoj, Švicarskoj, pitam ga. Zvaću Jozu u Švicarsku, kaže mi brat. Već sutradan Ivan kontaktira bratića Jozu Katavića u Cirihu, koji je liječnik specijalist za krvne sudove. On istražuje i nakon nekoliko dana javlja, iz čega zaključujemo da je liječenje lupusa u Cirihu jednako kao i u Zagrebu. Tražim dalje. Zovem vjenčanog kuma Željka u Augsburg. On mi odmah kaže da ima jedna njemačka liječnica koja se bavi tradicionalnom kineskom medicinom. Košta, ali što ne košta? U međuvremenu raspitujem se dalje i čujem i za ulje od indijske konoplje. To je za rak, ali možda može pomoći i za druge bolesti. Iako nam govori da to možda nije za lupus, bubrega i pluća, preko posrednika isplaćujemo gotovo 1000 € za dozu prvih 30 dana. Trebalo ili ne trebalo. Brat ipak odlučio da to ne koristi, barem za sada, jer smo u međuvremenu nabavili iz Srbije prirodne tinkture. Bolje mu je od tih tinktura, barem se tako osjeća. Ali one, u kombinaciji s kortikosteroidima koje uzima, ne djeluju baš najbolje. I onda, negdje početkom srpnja te 2013. godine, čujem za fratra Ivu Pavića iz sela Šurkovac u sjevernoj Bosni i Hercegovini. Prošlo je već 7 mjeseci od kada idemo u Šurkovac. Uporni smo. Došao je 15. veljače 2014. Iznimno toplo vrijeme za taj dio godine.
Sunce grije u Šurkovcu toga dana. Suprugu ostavljam u blizini crkve i parkiram gotovo kilometar od crkve. Sve je puno autobusa, auta, ljudi. Nema mjesta u crkvi, stojimo s 200-tinjak drugih ljudi vani. U jednom trenutku ne vidim ništa što se događa oko mene u Šurkovcu na misi, već iz svoje današnje perspektive vidim sebe kao dječačića gdje sjedim do Isusovih nogu. Sjedim na donjoj stepenici, a Isus stoji na toj istoj stepenici pored mene, desno od mene. Vidim njegovu običnu bijelu haljinu do malo više od visine koljena. Ne vidim cijelog Isusa, dok sebe dječačića vidim sve do najsitnijih detalja. Kako sjedim i izgledam? Sjedim kao najsigurniji čovjek na svijetu, uspravljene kralježnice, ravna pogleda s rukama na koljenima. Osjećam neopisivu sigurnost dok sjedim kraj Isusa. Zatim vidim drugi živi prizor. Vidim sebe kao malo dijete, bebu, gdje me Isus drži u rukama. Ne vidim ni svoje ručice, ni prstiće, ni nožice, ni lice. Sve je zamotano u jutu. Isus me drži u rukama i blago pomiče prstima lijeve ruke i pritišće tijelo zamotano u jutu i čujem glas. Ne dam te od sebe. To nije bio jak glas, već normalan. Siguran glas čovjeka koji ispunjava ono što kaže. Nisam vidio da to Isus izgovara, već mislim da je to Isusov glas, jer mu samo on i ja tamo. Kroz mene prolazi neopisiv osjećaj sreće. To je osjećaj kao nešto najbolje što mi se u životu na zemlji dogodilo puta milijun. Ukratko, neopisivo lijepo. Danas sam siguran da je to osjećaj sreće koji vlada u raju. I dalje pokušavam vidjeti cijelog Isusa. Ponovo dižem glavu. Vidim Isusova ramena, vrat i ovalni ovratnik. Ovalni je ovratnik također od jute. Konac kojim obruk prošiven također je od jute i prošiven je gore dolje. Vidim da je neki konac koji sačinjava haljinu kod obruva malo duži, a neki malo kraći. Isusovo lice nisam vidio. Prolazi mi kroz glavu, imam ženu, imam djecu, ali kraj Isusa mi je toliko lijepo da bih istog trenutka otišao s Isusom, a da se ne pozdravim sa ženom i djecom. No osjećam da još nije došlo moje vrijeme i da se vraćam na misu, to jest prvi dio mise koji se zove molitva za zdravlje. Ponovno sam u potpunosti na misi. Pjeva se od prije meni najdraža pjesma Da te samo dotaknem. Suze radosnice mi klizne niz lice. Za vrijeme stanke prilaze supruzi i k meni, moja sestrična Kata i njezin suprug Miro. I zovu nas da za nekoliko tjedana idemo s njima u Međugorje. Supruga odgovara, ja ne mogu ni govoriti. Ne želim biti nepristojan prema Kati i Miri, ali želim biti s Kristom, želim se vratiti. Želim ponovno biti do Isusovih nogu. Završava pauza, počinje misa. Pokoji hodočasnik i hodočasnica pokušavaju se progurati, neki ih puštaju, neki ne. Ja sve propuštam i kao da im očima pokušavam reći. Svejedno je gdje ste, jeste li bliže ili dalje od oltara, Isus vas sve vidi. Prolazi misa i dolazi polaganje ruku. Imao sam slomljen mali prst na desnoj ruci. Fra Ivo mi obuhvati prst svojom rukom i kaže mi, neka ozdravi. Kroz glavu mi prolazi i govorim u sebi, ma neka mi otpadne i mali prst, neka mi otpadne cijela ruka i ako još što treba otpasti, neka otpadne. Puno mi je važnije što sam vidio Krista. Završava i polaganje ruku. Sada možemo krenuti natrag u Zagreb. Supruzi ništa ne govorim. Osjećam neopisiv mir, Kristov mir.
To je neopisivo stanje mira, sreće, radosti i osjećaj da se netko brine za tebe. Svako malo mi idu suze radosnice niz lice i osjećam se neopisivo sretno. Bio sam u životu puno puta radostan, ali nikada mi to nije tjeralo suze na oči. Koncentriram se da ispričam supruzi što sam doživio, pokušavam i suze samo teku, ne mogu glasa pustiti. Sljedećih 10 minuta ponovo se koncentriram na to da joj ispričam što sam doživio i ponovno ni riječi ne uspijevam progovoriti. Samo teku suze radosnice i neopisiv osjećaj sreće. Tako sam pokušavao oko sat vremena, tek pred granicu između Bosne i Hrvatske kod mjesta Jasenovac, uspijevam supruzi ispričati što sam doživio, ali u svega 5-6 rečenica. Deveto poglavlje, preispitivanje. Prolaze dani, nikomu ništa ne govorim. A i kome bi što rekao, da me proglase ludim, umišljenim. Cijelo to vrijeme preispitujem se, je li se to meni dogodilo ili nije, jesam li ja to umislio ili nisam, je li se to meni učinilo ili nije. Ja sam ozbiljan poslovan čovjek, što će ljudi misliti o meni? I tako prolaze dani. Razlika je očita, prije događaja i poslije. Prije bi mi Bog pao na pamet samo jednom, možda 2 puta dnevno. A sada? Isus mi pada na pamet 20 i 30 puta na dan. I vraća mi se taj poseban osjećaj sreće. Idu mi suze radosnice. Osjećaj sreće nije u potpunosti isti kao u Šurkovcu kada sam sjedio do Isusovih nogu, ali je izuzetno lijep. Preispitujem se i osjećam da nisam dostojan toga što sam doživio i da to nisam ničim zaslužio. Zbunjen sam. U srcu mi kao da nešto kuha i kao da hoće iskočiti iz mene, ali nikome ne govorim o onome što sam doživio. I počinjem ponovno, drugi put, čitati Bibliju. No sada samo onaj dio koji se odnosi na Isusa, odnosno Evanđelje. Osjećaj sreće često se vraća i često mi idu suze radosnice, pogotovo kada čitam Isusove riječi ili kada na misli čujem Isusove riječi ili izgovaram očenaš. Ali izvan toga čvrsto držim u sebi to što sam doživio. Ponekad mislim, pa što bih uopće rekao, odakle da krenem, a gdje da završim, kako će to ljudi doživjeti, hoće li mi se netko smijati, vidi onog poduzetnika, sigurno mu loše ide, pa je počeo nebuloziti. I prolaze dani, ja ću to čvrsto zatomiti, zaključati duboko u sebe. Oh,
Marijan u svojoj knjizi spominje i sestru Barbru. Pa sestro Barbro, molim te dođi na ambon da čujemo i tvoju impresiju, tvoje doživljaje. Sigurno imaš šta reći, izvoli. Hvala. Hvala Isuse Marija. Sve vas od srca pozdravljam. Ja ću također započeti na osoban način i ispričavam se što ću biti osobna. Prvi put kad mi je Marijan uručio knjigu, bila je još u rukopisu onako uvezana kao skript. On to na svoj način spominje u jednom dijelu, u drugom dijelu. Znala sam samo crtice o Marijanovu životu, ono što mi je on ispričao. Radujući se što mi je uopće pokazuje, otvorila sam joj prva riječ koja mi je izletjela u lice, bila je moje ime. I pomislim si koja fokusiranost na sebe i pitam ga, pa nisi li rekao da je ta knjiga o tvom životu, što radim ja unutra? A on se osmijehne otprilike kao ovako sada. I spominjem ovo zato jer zapravo na isti način započinjem ovaj svoj osvrt s time. Otkud ja u toj priči? U smislu kao da ne osjećam se pristalom komentirati nečiji život ili reflektirati nad nečijim životom. Osjećaj je onda obuhvatila ona misao psalmista koji kaže sve već biješe zapisano u knjizi tvojoj. I mi smo na neki način slobodni koautori, ali nismo mi ti koji pišu vlastite životne priče. I Marijan je zapisao samo ono čega je Bog autor. To jest ono što knjigu čini tako posebnom, jedinstvenom i neponovljivom. Kao što su životne priče svakog od nas. Ono što na svakom od nas jest primijetiti Božju ruku koja sve vodi i piše i biti zahvalan na tome. Moji su sugovornici prethodno o knjizi pristupili sa različitih stajališta. Ja ću izostaviti svoj osobni dojam prvog čitanja jer je premalen okvir vremena. Knjizi koja je, kako sam već spomenula, neponovljiva životna priča ispisana u svijest kako je Bog piše, pristupit ću s velikim poštovanjem promatrajući je na dvije razine. Prva razina uključuje onu osobnu dimenziju, odnosno kako se mogu promatrati čuda Božje ljubavi u životu autora, odnosno Marijana, i način na koji on percipira, shvaća i o njima govori. Druga razina je ona načelna ili fenomenološka koja pred nas svakoga večera stavlja pitanje, a to je kakve refleksije ili kakav utjecaj njegova knjiga može imati na nas ili na život svakoga od nas. Prva razina, dakle osobna dimenzija, njoj osobito pristupam sa poštovanjem, otkriva Boga koji zahvaća svaku osobu u njezinom izvornom kontekstu, dakle u životnoj prilici u kojoj se nalazi. Bog koji se utjelovio, ali nakon Isusova uzašašća više nije fizički na zemlji, on ipak ulazi u našu svakodnevicu. Bog zahvaća. I kao što je onomad došao na obalu ribarima, Petru, Ivanu i Jakovu, i njihovo ribarenje pretvorio u ribarenje ljudima, tako i danas ulazi u živote ljudi dašeg vremena i služi se njima za istu zadaću. Marijan je to zgodno primijetio u 8. poglavlju kad opisuje iskustvo Božje blizine i gleda na ljude koji žele prići bliže u crkvi. Svejedno je gdje ste, jeste li bliže ili dalje oltara. Isus vas sve vidi. Zahvaćenost Bogom nužno tjera u svijet, poput apostola ili žena sa Isusova groba uskrsnog jutra, reći svima. Ona Isusove učenike dotiče, pokreće, unosi novu životnu snagu preokretanja vlastitog života i okretanja drugima, kako bi se i drugima navijestilo ono što Bog čini onome koji mu se otvori. Teološki aspekt tog poslanja je činjenica da Isus svoje učenike, odnosno nas, vidi u naše dubine. On nas poznaje i računa s našim vrlinama i nedostacima. On nas čini svojim instrumentima. Prema mojem mišljenju to čini s Marijanovom knjigom. I kad ulazi u njegov život, bit ću slobodna dodati, računa na njegov analitički i inženjerski mozak koji sve kvantificira. Primijetili ste ili tek hoćete, što god objašnjava ili obrazlaže. On to čini u brojkama, zbraja kvadrate, ljude, krunice, postotak svog udjela u Božijem dijelu i slično. To je autentični Marijan, kojega Bog dobro pozna i na kojega računa. Te ga svojom Božjom pedagogijom dovodi do sazrijevanja misli kako odnos s njime nije na razini naše logike. Koliko, toliko.
Citiram iz 43. poglavlja: kad sam naučio zaiskati od tebe 10, ti si mi dao 100. Kad sam se usudio zaiskati 100 000, ti si mi već dao 1 000 000. Neizmjerna Božja ljubav i milosrđe. Osobito na mjestima koje spominjem, primjećuje se ta autentična, iskreno Marijanova misa u stilu pisanja koji tako jednostavno, bez uljepšavanja sebe, skromno piše svojom rukom ono čega je Bog autor. Razotkriva sebe, vlastiti život, vlastite prilike, izlaže se pred drugima kako bi bio konac u Isusovoj haljini, šireći Božje djelo i radosnu vijest. To oprimjeruje onoga što sam ja nazvala prvom osobnom razinom, odnosno čudesnog Božjeg djelovanja u životu svakog čovjeka. Ono je čudesno i u najvećoj patnji. Štoviše, tek se u patnji u punini preobražava. Kad autor moli za čudo ozdravljenja, kada pored Marijinog bolesničkog krevetića od Boga traži čudo, on mu, usudit ću se reći, zakratko to i daje. Pokazao mu je da njemu sve moguće, ali sve nije njegova volja. Božja je logika drugačija od ove ljudske. Naša je logika, kako mi je sestra jučer posvjestila, siđi s križa i svi će ti vjerovati. No Bog se želi proslaviti upravo preko patnje, kao što se proslavio preko uzvišene patnje i smrti svoga sina, tako se, usuđujem reći, proslavlja i preko naših patnji. Jer veće je čudo što Marijan večeras svjedoči neizmjeru Božju radost, unatoč tome što je nakratko izgubio Mariju, nego da je Bog čudesno ozdravio. To je Božja logika. Autor prihvaća tu Božju logiku, po mojem mišljenju, a potkrepljujem ga onim što se može iščitati tijekom cijele knjige, koji je kao svojevrsna crvena nit u stavu poniznosti i zahvalnosti. Taj nas stav dovodi na drugu razinu koju sam na početku spomenula, odnosno kako se knjiga reflektira na život svakog od nas. Što ona može reći konkretno meni, tebi, ili kako su naše priče, koje su potpuno različite, i životne okolnosti vezane s njom. Upravo spomenuti stav poniznosti i zahvalnosti. Asocijacija mi je otišla na jednu inspirativnu misao mog profesora iz metafizike, koji je, govoreći o tom spomenutom stavu, dao primjer jednog vitraja južnog transepta u crkvi, odnosno katedrali u Chartres. U funkciji katehizacije u tim vremenima, kada crkvena tradicija i naučiteljstvo nije značilo puno ili ništa, baš kao i danas, umjetnik je prikazao evanđeliste i crkvene oce kao divove koji na svojim ramenima nose patuljke. Što to znači? Div koji nosi patuljka mora biti dobar i ponizan, jer se u jednom trenutku morao sagnuti da bi se ovaj popeo na njegova ramena. Patuljak je, s druge strane, zahvalan, jer tek onda vidi ono što nikada ne bi vidio da se nije uspeo na diva. Njegovo je očište onda više od očišta diva. Kakva je to refleksija na nas? Ostaje pitanje: tko je moj div? Tko je osoba kojom se Bog služi u mojem životu, zbog kojeg sam ja danas ono što jesam? Gledajući situaciju patuljka na ramenima diva, jasno je kako je taj trenutak prolazan. Div će morati otići i patuljak će onda ostati sam i, unatoč zakonima fizike, morat će preuzeti njegov svijet. Upravo to je stav prolaznosti trenutka. On je dragocen jer je prolazan. I to ga čini neponovljivim, baš kao i naš život. Upravo to je stav koji kršćanin treba imati, svaki od nas. Stav poniznosti i zahvalnosti. U takvom stavu bivamo otvoreni Božjem djelovanju i prepoznavanju čuda koje svakodnevno čini svakom od nas. Naše je u poniznosti prepoznati i biti mu neizmjerno zahvalni za to. S tim mislima završavam ovaj osvrt, uz zahvalu što je Bog i po meni ispisao nekoliko slova na tvojim stranicama. Hvala. Gospodin Ivan Mustapić, koji je pročitao ovu knjigu, izrazio je želju da sudjeluje u ovoj prezentaciji, pa nisam mu mogao odbiti tu želju. Izvoli, gospodine Ivane. Hvala Isuse i Marija. Ispravio bih malo Edu, ja sam imao čast da me Marijan osobno izabere. Kad mi je jedno jutro poslije mise prišao i rekao: Ivane, ja bih molio da kažeš par riječi na prezentaciji. Prvo ljudsko pitanje: zašto ja? Pitanje
imalo smisla, jer sam mislio da je puno ljudi pročitalo tu knjigu sa onim žarom koji sam ja pročitao, ali očito se Marijana doimalo moj dojam dan poslije tog kad mi je poklonio knjigu jedno jutro poslije mise. Marijan mi prilazi, a inače tih dana smo raspravljali dosta o nekim teškim temama, tipa Agrokora i tako dalje, jer smo oba dobro zaginuli tamo. I ja sad mislim da je tema Agrokora, on nosi knjigu. I kaže, Ivane, evo, molio bi ti da ovo pročitaš, valjda nakon vremena koje smo se poznali, je prepoznao neko ko bi to možda mogao pročitati sa Stivom. I ja mu se na tome zahvaljujem. Ja odem s mise ravno u ured, ako na semaforu pročitam par redaka i kad sam došao u ured, zamolim tajnicu, odem dole u salu za sastanak i kažem, molim te Rena, nemoj mi nikog spajati. Ja sam sjeo, negdje 8:15, knjigu sam završio negdje oko 1 sat, bez prestanka. I to svoje iskustvo, sutradan poslije mise, kaže Marijanu, i to je razlog zašto sam ja ovdje. Imali smo jedan sastanak prije tjedan dana, mi koji smo pozvani s Marijanove strane da prezentiramo knjigu, i sad redoslijed, ja negdje 7. Šta ću reći? Iza ovako eminentnih govornika jako teško je pričati o knjizi. Ja mogu samo pričati o dojmu koji je autor ostavio na mene. Bilo bi sebično prepričavati sadržaj, jer to zadovoljstvo da ga upoznate ostavljam svima vama, jer iskustvo je zbilja neopisivo. Jedan pisac je davno napisao, negdje u dobi od 55 godina, da je on isti kao i sa 20 godina, samo su ga promijenili ljude koje je susreo i knjige koje je pročitao. Ja sam u Marijanu dobio oboje. Jedno takvo iskustvo koje traži vrijeme da bi čovjek sam donio sud o njemu. Ja dolazim iz jedne sredine slične kao i Marijana, duboko patrijarhalne i nekog duboko katoličkog odgoja. Imao sam, evo, sreću da sam odrastao skupa sa paterom Mikom Mandorićem, poznate ga svi. I u njegovom opisivanju traženja Boga, jednom rečenicom koja mi se duboko usjekla u sjećanju, on je rekao mi, Ivane, kad sretneš čovjeka koji je susreo Boga, vjeruj mi, ti ćeš ga prepoznati. Ja sam to prepoznao kad sam vidio Marijana. Jedno tako duboko iskustvo, ja vam kažem, treba još puno vremena i ne bih vam duljio više. Marijane, hvala ti na svemu što si mi dao. A sad će nam naši čitači opet pročitati nekoliko poglavlja iz ove knjige. Budite pozorni. 29. poglavlje. Novo čudo. Bez obzira na to što je Tihomir doživio i što smo odmah dobili znak, prvih dana poslije sahrane, često sam se pitao, zašto? Zašto je Krešimir morao umrijeti? Jesam li ja nešto pogriješio? Sljedećih nekoliko dana stigao mi je odgovor odozgor. Ja sam mu otac. Ja ću se bolje brinuti za njega. U subotu, 13. prosinca 2014. 3 tjedna nakon sahrane, idemo u Šurkovac, ponovno na misu Fra Ive. Supruga Marina i ja dolazimo iz Zagreba, a Tihomir Teskera s dvije sestrične dolazi iz Slavonskog Broda. Oni su tada prvi put na misi u Šurkovcu kod Fra Ive. Za vrijeme čitanja Evanđelja, ja se u sebi obraćam Bogu. Bože, Oče moj, molim te u Isusovo ime, u ime našeg Spasitelja, da ponovno doživim ono što sam doživio prije 10 mjeseci. A dan prije, u petak, točno u 15 sati, u vrijeme Isusove smrti, Tihomir je molio na grobu svoga brata Krešimira krunicu Božjega milosrđa. U to se vrijeme primaju velike milosti. Nisam završio, nisam izrekao želju Bogu. Supruga, koja je bila iza mene na dva koraka, zove me. Tiho nije dobro.
Gledam u Tihomira, on blijed kao krpa. Supruga Marina ga pridržava da ne padne. Priskače jedna starija žena da nam pomogne, stavlja malo vode na svoj dlan i Tihomira blago po vratu i po licu tapše s mokrim dlanom. Ona trenutak, sekundu dvije, počinje otvarati oči kao da dolazi k sebi i onda počinje tonuti. Nestaje. Gasi se. Prolazi mi kroz glavu, hoće li mojoj supruzi i drugi brat umrijeti u 3 tjedna? Kako Tihomir više ne vlada svojim nogama, ja ga instinktivno hvatam objema rukama s leđa ispod pazuha. Marina ga hvata za noge i nosimo ga izvan crkve. Nije prošla ni minuta od kad smo ga iznijeli van, on dolazi k sebi. On stavlja svoju ruku na pola metra ispred svoga lica i kaže Marini: Isus me gleda. Nakon minutu dvije, Tihomir samostalno ustaje te otluša misu u stojećem položaju, još sljedeća 2 sata te polaganje ruku. Mi smo se vratili u Zagreb, a oni sa sestrištama otišao u Slavonski Brod. Sutradan, poslije mise, ne mogu više izdržati. Zovem ga iz auta i pitam: Tiho, daj mi ispričaj što se jučer dogodilo. On mi kaže: Bila je propovjed od 10 gubavaca. Isus ih ozdravlja, jedan se vraća zahvaliti, 9 se ne vraća. Dobro, to znam i ja, ali što je ono bilo? Pitam ga dalje. Imao sam zatvorene oči i sve to slušao. U jednom trenutku pojavljuje se svjetlost, iskričava svjetlost. Mislio sam da je to nešto oko mene, otvorim nakratko oči. Nije ništa i ponovno ih zatvorim. Svjetlost je postajala sve jača i jača i kroz to svjetlo izlazi Isus. S pola metra udaljenosti gleda me u oči. Pitam ga: Jesi li ga vidio cijelog ili samo lice? Jer ja sam ga vidio gotovo cijelog osim lica. A sada je kao nastavak onoga što ja nisam vidio kod druge osobe. Kako je Isus izgledao, ponovno ću ja, jer nisam vidio Isusovo lice 10 mjeseci prije u Šurkovcu, kada sam vidio kako kao dječačić sjedim do njegovih nogu, zatim kako me Isus drži kao bebu posve zamotanu u jutu i govori: Ne dam te od sebe. Teovalni juteni ovratnik s jednostrukim preklopom na kojem je poneki konac malo duži, a poneki malo kraći. Lice nisam vidio. Tihomir mi govori: Isto kao na slici Božjega milosrđa. Čega? Pitam ja. Kao na slici Božjega milosrđa, ponavlja mi Tihomir. Što ti je to? Pitam ga. To je ona s 2 zrake iz Isusova srca, jedna bijela, jedna crvena. Isto tako lice. Jučer sam molio krunicu Božjega milosrđa u 15 sati na Krešinu grobu, objašnjava mi Tihomir. Tada postavljam najbitnije pitanje koje me 10 mjeseci pozitivno mučilo. Kakav je to osjećaj? Osjećaj je takav da više nikada ne bih ustao, odgovara mi Tihomir. Konačno, i ja dobivam još jednu potvrdu kada sam 9 mjeseci prije osjetio najbolje što mi se u životu dogodilo puta milijun, takvu radost donosi Isus. Sada Tihomir kaže za to: Osjećaj je takav da nikada više ne bih ustao. 38. poglavlje. Hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Bilo je oko 6 sati ujutro. Nedjelja, 1. ožujka 2015. Ustao sam da zahvalim Gospodinu, a poslije se spremam na misu u crkvu. Klečim u hodniku ispred Isusove slike i zahvaljujem mu za ono što sam doživio 15. veljače 2014. u Šurkovcu. Tek sam započeo molitvu. Odjednom mi prolazi pred lice onaj treći živi prizor koji sam vidio u Šurkovcu. Isusov ovalni ovratnik, četvrtina ovalnog ovratnika, jednostruki preklop. Vidim kako je koncem sve prošiveno gore-dolje.
i vidim kako je neki konac u ovratniku malo duži, a neki malo kraći. Čujem pitanje, hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Osjećam Isusovu prisutnost, ali ga ne vidim kao u Šurkovcu, ne vidim ni jedan njegov djelić, samo osjećam prisutnost. U prvi djelić sekunde ne shvaćam i kao da pitam, kakva je svrha da budem jedan konac? Misao nisam ni završio do kraja, postaje mi jasno što znači njegovo pitanje. Odgovaram, hoću gospodine, bit ću jedan konac u tvojoj haljini. Čim sam to izgovorio mislima, osjećam da je Isus otišao. Ponovno mi teku suze radosnice i dolazi mi u glavu. Ja toga nisam dostojan. Ponovno se obraćam gospodinu u svojoj nesigurnosti. Gospodine, poznajem sposobnije ljude od sebe koji bi bolje ispunili tvoj plan. Gospodine, znam puno boljih vjernika koji su to zaslužili više od mene. Govorim u svojoj nedostojnosti. Gospodine, ima puno manji grešnika od mene, ne prekidam. Što ako ti ne budem na čast i slavu, već na sramotu? Što ako izgubiš sa mnom i ja ne ispunim ono što očekuješ? Što ako te osramotim, jer ja sam grešnik? Sve ja to govorim Isusu u mislima. Postaje mi jasno da je u haljini mnogo konaca, da nisam jedini, i tako prolazi tjedan dana u mom nečkanju. Subota je 7. ožujka 2015. Također u rano jutro. Ponovno osjećam Isusovu prisutnost i ponovno isto pitanje. Hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Jasno mi je da Isus zna za moju kolebljivost, strah, nedostojnost i ponovno me pita isto, da se nisam predomislio. Ponovno mi sve isto prolazi kroz glavu. I sposobniji ljudi, i pametniji, i bolji vjernici, i manji grešnici. Ali osjećam da je Isus i dalje tu i čeka odgovor. Ako je da, onda je da, i ako je ne, onda je ne. Po drugi put odgovaram. Gospodine, ti znaš da ja nisam dostojan, ali da, hoću biti jedan konac u tvojoj haljini. Ja ću ga držati iz sve snage da ne pukne. Ti poznaješ moje srce. Istog sam časa osjetio da je otišao. Ja ni danas, 18. srpnja 2015. kada ovo pišem, nisam siguran koja je zadaća mog konca, moje niti. Tog dana, 7. ožujka 2015. započeo sam pisati ove retke. Ne znam što će ispasti od toga. Vjerujem da Isus ima neki plan. 7. ožujka 2015. kao da mi je netko dao dozvolu. Sada možeš pisati. I odjednom je sve postalo jednostavno. Osjetio sam kao da mi netko olakšava pisanje i da je moja zadaća jako mala, samo natipkati slova. Osim toga, osjetio sam da radije napišem 10% manje od onoga što je bilo, nego da dodam i jedno slovo onoga što nije bilo. Ja sam samo Kristov svjedok. Gospodine, imaš li ti svoju lijepu haljinu? Ova od jute ti nije čemu. Gruba je i sigurno te žulja. Učinit ću sve što je u dosegu mog razuma da ova haljina od jute postane haljina od mekana konca i da te ne žulja više. Postajem svjestan. Osamdeseto poglavlje. Knjiga neka se objavi nedjelju nakon Marijina rođendana. Bio je drugi dan Božića, svetkovina svetog Stjepana, đakona, prvomučenika. Tog 26. prosinca 2017. uzeo sam knjigu naslovljenu Ne dam te od sebe, koja je tada bila odštampana. Jedva sam dočekao da bude gotova.
Mislio sam da će nestati patnje kada knjiga bude otisnuta. Tada nisam shvaćao da još nije došlo pravo vrijeme. Toga dana rekao sam supruzi, idem do Smiljana Pilipovića odjeti mu knjigu. Vraćam se za 10 minuta, pa idemo k čerkici u bolnicu. Tada mi je srednja kći Ana rekla, tata, rekao je da se knjiga objavi nedjelju nakon Marijina rođendana i da knjiga nije gotova. Marina je priupita, Ana, a tko je to rekao? Iznad televizora u dnevnom boravku imamo stelažu i na stelaži Isusov kip. Ana podiže ruku i pokaza na Isusa. Marina je ponovno upita, kada ti je to rekao? Onoga dana kad smo se vraćali s godišnjice Jujine smrti iz Slavonskog Broda, kaže Ana. Poslala sam ti poruku na mobitel. Supruga pogleda u mobitel i doista poruka poslana 10. prosinca i piše, mama, rekao je da se knjiga objavi u nedjelju nakon Marijina rođendana. Ana, kako to da knjiga nije gotova? Svi koji su je testno pročitali, a bilo je više od 80 ljudi, i nitko nije rekao da nije gotova, da nije jedna cjelina. A što ti piše na zadnjoj stranici? Pita mi kći. Piše da sam otac 3 djece. Ali Marije nema u knjizi, zaključuje Ana. Kako ti znaš da u knjizi nema Marije kad je nisi pročitala? Nisam, ali znam. Pa dobro, mislio sam napisati drugu knjigu, ali ova jest gotova. Osim toga, Marijin rođendan je prošao. Nema ni 2 mjeseca kako je prošao. Ali ne taj rođendan, kći ima spreman odgovor. Pa je li ovaj rođendan, kada se stvarno trebala roditi, sredinom siječnja? Pitam ponovo. Ne taj rođendan, ponovno će ona. Pa nego koji rođendan, pitam ju. Ona ti ima samo jedan rođendan, tata. Onda kada se stvarno rodila. Ali Ana, to je tek za godinu dana. Da, za godinu dana. S potpunom sigurnošću zaključuje naša srednja kći Ana. Poglavlje. Križ nisam htio, samo nagradu. Gospodine, hoću tebe. Gospodine, moj križ mi je ispao iz ruku. Veliki željezni križ. Ne mogu ga sam podići. I puno je veći od mene. Samo gledam u njega. I odmičem se uopće i ne mogu se odmaknuti od njega, jer znam da drugdje nema života. Samo gledam u svoj preveliki križ. A ti ćeš mi kao i uvijek, gospodine, poslati nekog još slabijeg od mene da mi podigne križ i da mi ga preda ponovno u ruke. Nisam, gospodine, htio križ veći od onoga koji može stati u moj džep. A ti dade cijeloj mojoj obitelji velike željezne križeve. Ne drvene, već željezne. Nisam htio, gospodine, iskati od tebe ni zlata ni srebra, jer znam da je to prolazno. Nisam, gospodine, iskao od tebe zemaljska bogatstva, jer znam da mi sad srce sa tim ne bi bilo sretno. Nisam iskao od tebe duga života, jer što će mi dug život da budem dugo bez tebe. Nisam od tebe iskao ni mudrosti ni pameti, da ne bih umislio da sam za to zaslužan. Iskao sam od tebe, gospodine, da ti služim na čast i slavu. Iskao sam od tebe, gospodine, da ti moja obitelj i ja služimo na čast i slavu. Zaiskah od tebe, gospodine, još jedno dijete. I ti mi ga dade. I čim sam se zaljubio u to predivno stvorenje koje mi dade, moju kćerkicu, ti je pozva k sebi. Tvoja je uvijek i bila. I tvome sam je imenu posvetio, Isuse.
Živim skoro 50 godina, ali moje oči još ne vidješe što nije od tebe. Ali sada, Gospodine, išćem. Dok sam čitao o tvome i našem svecu, Tomi Akvinskom, pročitao sam da si ga upitao: puno si učinio za mene, što hoćeš da ja učinim za tebe? Tvoj svetac i naš svetac Toma rekao je: hoću tebe. Mislio sam da je tvoj svetac skroman, pa je jednostavno zaiskao da pokaže svoju ovisnost o tebi i da želi biti uz tebe. Ali što sam duže razmišljao o tome i poslije dok sam razgovarao sa teologom Goranom Lukićem, tvoj svetac i naš svetac Toma uopće nije skroman. Zaiskao je sve bogatstvo kada je zaiskao tebe. Ni ja, moj Gospodine, nisam skroman. I ja išćem sve bogatstvo ovoga svijeta. Hoću tebe. Ti si bogatstvo svega svijeta. I tražim da, ako me nećeš brzo pozvati k sebi, da vidim tvoje kraljevstvo, a i svoju kćerkicu Mariju. U razgovoru poslije seminarskog rada Marija u ranoj crkvi, profesorica Pehar mi je rekla: ti si blagoslovljen. A ja sam razmišljao: kako sam to sa križem pod kojim sam se slomio blagoslovljen? Mnogi kažu iz ovoga će nešto veliko izrasti, ali ja od tuge i boli ne vidim ništa. Marijane, došao je red i na tebe. Ti si puno rekao u knjizi, otvorio si svoje srce, svoju dušu nam dao na pladnju. To je velika hrabrost. Ja takve hrabrosti nemam. Ali svejedno moraš ovdje se obratiti ovom skupu, jer očekuju od tebe i ove riječi koje ćeš sad izreći. Izvoli, Marijane. Dobro večer. Hvaljen Isus i Marija. Sjećam se ovdje, htio bi na početku najprije pozdraviti sve one koji su mi pomogli na ovom putu i koji su mi pomogli i nositi križ. Htio bi se zahvaliti najprije jednom svećeniku iz Poljske, Petru Witoldu, koji je došao da bude ovdje prisutan. Bog ga je poslao da nam uveliča ovu promociju. Htio bi se zahvaliti provincijalu Don Tihomiru Šutalu. Prije 3,5 godine smo sjedili preko puta u malom uredu pored oratorija i ja sam ispričao kako me Isus pozvao. I nakon što smo tako razgovarali oko 35 minuta, Don Tihomir mi je rekao kao da sam bio 3 dana na duhovnim vježbama. Bio je toliko radostan i počašćen što to čuje. Htio bi se zahvaliti župniku Don Danielu Vidoviću koji je pomogao na ovoj izuzetnoj organizaciji da sve protekne u temu, u uredu, koji je ponudio ovaj svoj prostor i svu pomoć koju nam je dao da se ova promocija danas održi. Htio bih zahvaliti Edvardu koji se prije godinu dana, 10 mjeseci ima, kad mi je rekao nakon što je pročitao prvog dijela: Marijane, ja ovu promociju moram voditi. Htio bih zahvaliti i Don Stojiću. Htio bih zahvaliti Don Josipu Krpiću koji je uvijek imao vremena kad god je neki problem imao, uvijek je bio susretljiv, uvijek je nalazio vremena, uvijek je htio da sjednemo, da popričamo i hvala mu puno. Zahvaljujem posebno časnim sestrama, sestri Mirjam i sestri Barben. Sestri Mirjam što je došla iz Rijeke, sestri Barbi što je došla iz Šibenika i koji su mi pomogli sve ovo vrijeme upravo u nošenju križa. Htio bih
zahvaliti posebno i Don Mustapiću, pardon, Ivanu Mustapiću, još nije Don. Ivan, nakon što je pročitao knjigu, on je uzeo 10 primjeraka knjige i kaže: Marijane, ovu knjigu svako mora pročitati, kaže, još dok je ovdje na ovom svijetu, nek je svako pročita. Ja mu kažem: ali Ivane, izaće drugo izdanje, ali drugo, kompletno izdanje. Kaže: nema veze, ovo već moraju vidjeti, ovo je jako bitno da pročitaju i da to vide i da to dožive. Zahvaljujem se čitačima, gospođi Dubravki, gospođi Đurđici, doktoru Bišćanu sa instituta Ruđer Bošković. Hvala vam puno što na vašem trudu i na vašem zalaganju i što ste pomogli i prenijeli ovo sve na ovoj promociji. I hvala oba dvoma zbora. Čeka nas još na kraju jedna izuzetna pjesma koja je nastala povodom ove knjige, nakon što je knjiga objavljena, i ja sam malo iznenađen da je tako brzo pjesma nastala u knjizi, ali to je Bog tako htio. I rekli su mi svakako da vam kažem zašto sam napisao knjigu. Zbog Isusovog poziva. Da me nije pozvao, ne bi je napisao. I puno je bilo situacija kad sam planirao odustati, jel? Pogotovo kad je se pisao ovaj drugi teški dio, jel? I planirao sam je odustati, jer po meni to nije imalo ovozemaljskog smisla. Ovaj prvi dio u redu, to je lijepo, to je sve u redu, ali ovaj drugi, to je bolno, to je teško i nisam planirao, mislio sam odustati, ali napisat ću do kraja pa da vidim kako će to. I onda mi je časna Mirjan rekla: tek sa drugim dijelom knjiga ima potpuni smisao. I uvijek sam se pitao, kad sam bio mali dječačić, kako je to kad Isus pozove, kad Bog pozove, kako to izgleda. I prošlo je moje dječaštvo, ali me Bog nije pozvao. Kad sam bio mladić, opet sam to isto sebi pitanje postavljao, kako je to kad Bog pozove. Ali tad sam već rekao, a i da me pozove, ne bi se ja mogao odreći ovozemaljskih radosti. Jel? I nije me pozvao ni tad. I oženio sam se, djeca se je zrodila i onda me Bog zove. I tada kad me Isus pozvao, to je neopisivi osjećaj radosti. Osjetio sam sigurnost, neopisivu radost i neopisivi mir. Danas kad to promatram ponovo, ja vjerujem da ta sigurnost, radost i mir vladaju u raju. I toga ćemo jednog dana biti svjesni. Svi ćemo jednog dana će nas Bog tamo pozvati. I ono što posebno bi svima, svi ovdje koji ste prisutni, to vas čeka i mene, onaj trenutak kada vidiš jednom drugom dimenzijom, zapravo vidiš ono što ti je dato vidjeti. Ne za ono što bi ti htio, ne ono što bi ti želio, već kad te Bog pozove i daje ti, jel, kao što su i neki iskusili, vidiš ono što ti je dato vidjeti. Ali tada isto shvatiš, kad to posle višekratno analizira šta je se to desilo, šta je se to dogodilo, shvatiš, ok, mi živimo u ovozemaljskoj stvarnosti.
jel ovo sve oko nas stvarnost? Jest, to je oko nas stvarnost. Naša osjetila određuju tu stvarnost. Vrijeme se računa prema suncu, mi imamo 5 osjetila, vid, sluh, okus, opip, miris, i prema tome mi se ravnamo cijeli svoj život. I sada iz te stvarnosti u kojoj živimo pokaže ti se jedna puno veća stvarnost. Puno veća stvarnost. A ta stvarnost je koju ćete doživjeti. Isto, ja se često razmišljam, vjerojatno je taj isti osjećaj kad se napušta ovaj svijet. Kada se duša odvaja od tijela. Kada duša napušta ovu zemlju i odlazi prema pozivu. I taj opis, ja mislim da sam ga dobro prenio u knjizi i zbog toga siguran sam da ćete potrošiti neko vrijeme i u analiziranju toga. I kad sam započeo pisati knjigu, od gospodina sam htio i tražio da knjiga bude dovoljno jednostavna, da je svatko može pročitati i razumjeti, a dovoljno interesantna i za intelektualce i za one koji hoće to dalje propitkivati. I hvala Bogu, hvala Duhu Svetome, i čini mi se da je to baš tako i uspjela se knjiga napisati. I jedan od najvećih komplimenata možda meni što sam od čitača knjiga, jedna mi je, ja je zovem teta Ljubica, rekla, kaže, znaš, moja ti Željka nije pročitala nikad u školi ni jednu lektiru, a tvoju knjigu nije ispuštala iz ruku dok je nije pročitala. I onda mi je rekla, ali trebalo bi sve školske priručnike tako pisati, da budu jednostavni. I to mi je baš u jednom od čitanja, jedna od prvih osvrta, i rekla sestra Mirjam, knjiga je jednostavna, čitka i traži dalje da se čita. Je, u knjizi ima i bolni dio i od taj dio nije mene poštedio, nije neće, jel, to sam tako stavio, jer smatram, jel, da treba biti unutra, jer je tako i gospodin htio, i kad je rekao knjiga nije gotova, nek se objavi nedjelju nakon Marinog rođendana. I dopisano je tih 40 i nešto poglavlja. Marin rođendan je bio u srijedu. Prije 4 dana. A danas je ta nedjelja kada je gospodin rekao da se knjiga objavi. Dok sam pisao drugi dio, bio sam poprilično siguran da ga neću stići napisati do tada, a pogotovo da se to još uredi, da se oštampa, da to, ne samo da je se stiglo, već je uspjelo se i da pjesma nastane od knjige, o knjizi, i vi ćete sada čuti tu pjesmu. Hvala Krešimiru Jeliću što je, na osnovu pjesme u knjizi napravio pjesmu koja se može izvesti. Hvala vama svima što ste došli. Hvala vam što nam pomažete, što mi pomažete nositi križ. Hvala vam. Se molitve moje
naše ljubav. Yeah.
ovom uglazbenom pjesmom našeg Marijana, koja je zaista dojmljiva, završava ovu promociju knjige. Mislim da neće niko od vas otići kuće da ne ponese knjigu, da je, ako ništa drugo, pokloni nekome do koga mu je jako stalo. Prihod od prodaje knjige ide zakladi Milosrdni Isus, koja širi informaciju o Božjem milosrđu, pomaže potrebite, a dio ide za pomoć izgradnji Salezijanske škole. Autor Marijan će nam potpisivati ovu knjigu u prostoru oratorija u dvorištu crkve. Hvala vam, dragi župljani, dragi gosti, prijatelji. Mislim da s pravom mogu reći da ste ispunili ovu večer sa jednim duhovnim sadržajem i da vam neće biti žao što ste potrošili ovo vrijeme. Ovo vrijeme nije izgubljeno, ovo je dobijeno vrijeme. Dobijeno za milost koja će vas nositi, ja mislim, dugo, dugo vremena. Hvala vam lijepo, Bog vas blagoslovio. Slavi Gospodina, blagoslivljaj ga, ime mu proslavljaj. Kao nikad do sad, zapjevaj, ime mu proslavljaj. Dok novi dan suncem budi zoru, za pjesmu novu vrijeme je, bez obzira na sve što donijeće mi novi dan. Kad dođe večer, želim pjevati. Slavi Gospodina.